Dosadašnji tajnik Andrija Studak postao je novi predsjednik lovačkog društva Fazan Pušća, naslijedivši tako Vladu Jakešića koji je društvo vodio u dva mandata. Mislim da smo mi kao stari izvršni odbor u natraku mandatu koji smo imali 4 godine napravili dosta toga pozitivno. Definitivno planiramo zadržati to i možda osmisliti neke nove projekte. Definitivno isto jedna od jako dobrih, ljepših stvari koja je, a to nam je, moramo se pohvaliti sa ugradnjom solarnog sistema na krov našeg lovačkog doma, koji još nije u funkciji, momentalno imamo sve suglasnosti i sve zajedno, ali čekamo, ajmo reći, puštanje u pogon, isto tako taj projekt. Tu se jako moramo zahvaliti isto tako Zagrebačkoj županiji koja nam je to sve skupa omogućila. I eto, projekta ima puno, borimo se i nadamo se da ćemo napraviti puno dobrih stvari za nas, za naše lovačko društvo. Zapravo, ja mislim, najveće bogatstvo lovačkog društva Fazan i dobro se je dogodila jedna mirna tranzicija u kojoj predsjednik bivši lijepo odlazi, nasljeđuje ga mlađi, što je dobro, dolazi i mlađi tajnik i ja vjerujem da s ovom sinergijom zapravo mladosti i iskustva lovačko društvo Pušća bude još bolje, još kvalitetnije, radi na velikom području i dio Marije Gorice pokrivaju Zaprešića i evo ga i naše Pušće, tako da evo želim puno uspjeha u radu sadašnjem, to jest novom vodstvu i velika zahvala bivšem predsjedniku i bivšem tajniku na svemu što su učinili u proteklom razdoblju za lovačko društvo. I evo, lovci isto moderniziraju, dolazi solarna rasvjeta. Pa evo, da, Bogu hvala, prate trendove, to je dobro. Mislim da je to ovaj dokaz ovih mladih, kojih je sad 7 novih mladih, a i ostali članovi koji su mladi, da razmišljaju normalno, kvalitetno, u skladu sa 21. stoljećem. Lovačko društvo Fazan Pušća djeluje od 1946. godine. To je jedno staro lovačko društvo sa tradicijom, ajmo reći da nam je ovo 78. i izborna godišnja skupština, di definitivno pratimo, prvenstveno brinemo o zaštiti okoliša prirode, a isto tako brinemo o lovu, znači i o divljači koja je unutar lovišta. Lovačko društvo Fazan Pušća gospodari sa 3960 hektara lovno-gospodarske površine, s time da od tih 3960 hektara je svega 2000 lovno-produktivno. To znači da definitivno sa urbanizacijom sve skupa se smanjuje i znači naše lovno područje je malo. Ali definitivno mi pokušavamo to na neki način dovesti do tih granica da se zadržavamo i da imamo prostora u tim granicama lovišta loviti i održavati lov. Društvo se trudi zadržati 2 članova, od kojih je većina starije životne dobi. Mi smo definitivno natrag 4 godine imali dosta isto unutar lovačkog društva smrtnih slučajeva što se tiče članova. Imali smo naime 6 smrtnih slučajeva naših članova. Ali isto tako moram se stvarno i pohvaliti, po nama je to jako dobro. Primili smo novih 7 članova unutar tog perioda. Tako da stabiliziramo se, pokušavamo se održavati na toj nekoj razini. Na kraju treba naglasiti da je prethodnik Andrije Studaka, Vlado Jakešić, nakon 4 desetljeća aktivnog djelovanja u društvu dobio titulu doživotnog počasnog predsjednika.